Pa bok ekipa, Bože blagoslov svima, da osveš tima. Naravno da se vidimo na timu, imamo za vas novu rimu koje dolaze iz raja, jer tamo jeste život vječni koji nema kraja. Idemo moliti jedni za druge, jer mi smo ipak Božje sluge. Molitva jeste ta koja otvara vrata sva, život vječni jeste razlog taj da u svemu budeš radostan. Život vječni, to je više nek da smo sretni. Život vječni, to je više nek da smo sretni. Yeah.